Andrej Plenković još je jednom pokazao iznadserijski talent za izbor kadrova. Ali rekao bih da ovaj put animačio sam sebe. Ja sam razgovarao s njim i rekao mi je da tu nema ništa sporno. Rečenica je koju smo barem 10 puta čuli od Andreja Plenkovića. Nadam se da će ovo biti zadnji put da smo čuli. Informacija o intenzitetu odnosa predsjednika Županijskog suda u Zagrebu, sada suca Visokog kaznenog suda i kandidata za glavnog državnog odvjetnika, sa osobama protiv kojih se vode ozbiljni kazneni postupci, spada u onu rubriku nešto što naslučujete, ali kada to pročitate, konkretno onda se samo pitate, pa nije valjda. Podsjećam, Dražen Jelenić razriješen je dužnosti glavnog državnog odvjetnika jer je bio član tajne organizacije. Ne znamo što sa odnosima sa zločinačkim organizacijama misli struka, ali imat ćemo prilike vidjeti. Međutim, tema ove presice treba biti Andrej Plenković i HDZ. U subotu su promptno, opširno i pomalo lepršavo na svojoj Facebook stranici postavili neka pitanja Zoranu Milanoviću. Jučer u mišoj rupi. Iz zimskog sna izašao je samo Hrvoje Zekanović i nešto je Štromar odrekao se sam sebe i prepustio svoju odluku Andreju Plenkoviću. HDZ-a nema. Stranka koja, kako oni vole za sebe reći, stožerna šuti. Kada se dakle objavi informacije od SOA-e, preko toga se prođe. Kada se objavi informacije iz spisa, očito je ovoga malo veća pamet. Stoga, moje pitanje Andreju Plenkoviću, kad god se usudi pojaviti pred novinarima, su sljedeće. Gospodine predsjedniče Vlade, jeste li prilikom predlaganja kandidata za glavnog državnog odvjetnika znali za intenzitet njegovih odnosa sa osumnjičenicom gospođom Josipom Milicom? Drugo pitanje. Što biste napravili Davoru Božinoviću kada bi saznali da se po noći vozio sa nekim kojim mjesec dana prije toga izašao iz pritvora? Treće pitanje. Mislite li da je objava ovih informacija, koje je jučer objavio Jutarnji list, u javnom interesu? Četvrto pitanje. Nakon pisma predsjednika Republike, rekli ste da ste nazvali Ivana Turudića. Zašto ga jučer, po njegovim riječima, niste nazvali? Peto pitanje. Problematično svjedočenje pred saborskim odborom. Bi li bilo manje problematično da je kandidat za glavnog državnog odvjetnika na pitanje odnosima sa gospođom Rimac rekao, pokušat ću citirati što je trebao reći. Razmijenili smo na stotine poruka, radili smo usluge jedno drugo. Dogovarao sam sastanke sa sucima mog suda, mi smo samo poznanici i ne vidim tu ništa sporno. O ovim drugim privatnim momentima neću. Šesto pitanje. Kako komentirate da je vaša kandidatkinja za ministricu graditeljstva, gospođa Čagaj, ako se nje sjećate, je li ona trebala biti prije nego što je baš, pa je neko ipak upozorio da ne. Već zna kada njena prijateljica Rimac ide u Zagreb se naći s kime, o čemu će pričati. Ili o Mamiću, ili o gospođi Katanić. Sedmo pitanje. Kako komentirate da dužnosnica državnog odvjetništva kritizira gospođu Rimac zato što nije napredovala i još govori da je neko oslobodio njenu prijateljicu s kojom je bila osumnjičena dok nije
dok nije USKOK odustao od, dakle, prekinuo istragu. Još kaže, pa mi se onako ne bi žalili. Ovdje, dakle, govorimo o nevjerojatnoj premreženosti pravosudnih dužnosnika i dužnosnika izvršne vlasti. Ja pokušavam zamisliti što bi meni predsjednik Županijskog suda u Zagrebu rekao kad bi ga nazvao i zamolio da mi nađe pravilnik o rada Povjerenstva za sukob interesa. S kojim bi me riječima otpratio, samo zavisi u njegovoj interpretaciji. Inače, neće mi biti jasno zašto nije jednostavno poslao link, nego to je stvar informatičke pismenosti. I zadnje pitanje, koju to uslugu Josipa nije napravio? U srijedu treba biti glasanje o raspuštanju Hrvatskog sabora. I nakon toga, novim izborima. Ako se kojim čudom desi da u srijedu bude glasanje o kandidatu za glavnog državnog odvjetnika, predsjednik moje stranke već rekao što ćemo napraviti kad budemo u prilici, i to ne treba dodatno. Situacija je, dakle, toliko ozbiljna da bi svaka šala bila neprimjerena, a sve što kažem, malo. Zato samo pitanja premijeru da na njih odgovori jedno, da mi izađe s mišljenjem.